we will deal next. Sada ćemo se baviti podneskom tužilaštva za spajanje optužnica. Mi smo dobili podnesak tužilaštva i dodatak i dobili smo i podnesak od Amici Kurije. Prvo ćemo saslušati stavove tužilaštva, zatim Amici Kurije, a zatim optuženog po tom redoslijedu, a zatim ćemo dalje da razmotrimo to pitanje. Htio bih da kažem sljedeće. Pošto sam imao priliku da pročitam ono što se nalazi u ovim različitim podnescima, jasno je da je riječ o dva pitanja o kojima raspravno vijeće mora donijeti odluku. Prvo je pravno pitanje po pravilu 49. Da li je došlo do jednog niza dijela koja su počinjena zajedno, čime tvore istu transakciju ili jednu transakciju, a sljedeće pitanje je pitanje diskrecionog prava. Ako mi nismo uvjereni da je počinjen niz dijela zajedno koji čine jednu transakciju, onda se ne može donijeti takva odluka. A ako jesmo uvjereni, onda treba da razmotrimo da li mi u okviru svojih diskrecionih prava možemo da donesemo takvu odluku ili ne. Mi smo pročitali vaše podneske. I kada je riječ o tužilaštvu, mi želimo da se pozabavite onim pitanjima koje smo naveli u svom nalogu o rasporedu od 5. decembra. Yes, madam prosecutor. Izvolite, gospođo tužilac. Hvala, gospodine predsjedavajući. Ja ću ubrzo dati riječ mom kolegi Jeffrey Niceu, koji će iznijeti argumente koje u vezi sa pitanjima koje ste upravo pomenuli. Ali ja bih željela, gospodine predsjedavajući, da ukažem na tri stvari u okviru uvoda za naš podnesak o spajanju optužnica. Dakle, zahtjevu da se održi jedno suđenje u kojem bi se spojile sve tri optužnice. Mi tvrdimo da bivši predsjednik Republike Srbije, bivši predsjednik Savezne Republike Jugoslavije ima pravo na jedno jedinstveno suđenje, jedno raspravno vijeće i jedinstvenu kaznu. Ja želim da ukažem na tri stvari. Prvo, mi smatramo optuženog Miloševića najvišim zvaničnikom odgovornim za zločine počinjene od marta 1991. u Bosni, Hrvatskoj i na Kosovu. Gospodine predsjedavajući, jedno suđenje bi omogućilo da se konačno sazna istina u vezi sa stvarnom odgovornošću optuženog Miloševića, njegovom trajnom krivičnom odgovornosti u predmetno vrijeme i u odnosu na sve činjenice, a da se pri tome to iznošenje ne prekida. Posljedna stvar koju želim da iznesem je sljedeća. Uzivši u obzir hiljade žrtava koje traže pravdu, ako budemo održali tri suđenja jedno za drugim, imat ćemo odlaganje koje po našem mišljenju nije opravdano. Da bi se tim žrtvama dala mogućnost da slijede ovo suđenje od samog početka, koje ima utjecaja na sve njih,
je od suštinskog značaja. Ja bih htjela da se pozovem na posljednju rezoluciju Ujedinjenih nacija od 30. novembra 2000. godine, a to je rezolucija 1329, po kojoj ovo jedinstveno suđenje u odnosu na visokog zvaničnika Miloševića je vrlo važan element pomirenja i uspostavljanja mira. Ukratko, u interesu pravde mi tražimo jedinstveno suđenje u odnosu na optuženog Miloševića. Hvala vam. Sad Robinson. Gospodine Najs, ovo je pitanje za gospođu tužilac. Vi ste pomenuli rezoluciju Ujedinjenih nacija od 30. novembra 2000. godine. U prevodu se kaže da rezolucija, i ovdje meni potrebno pojašnjenje, govori o jedinstvenom suđenju u odnosu na višeg zvaničnika Miloševića kao značajnom elementu pomirenja i mira. Da li vi kažete da u samoj rezoluciji to piše? Ne. Gospođa tužilac, ne, časni sude. U rezoluciji se kaže da krivično gonjenje osoba koje se smatraju odgovornim za djela počinjena na teritoriji tako dalje bi doprinijelo pomirenju i miru Jugoslavije. Dakle, ono što sam ja rekla je da bi to, takvo suđenje takvoj osobi doprinijelo pomirenju i miru. A onda sam ja dodala da bi činjenica da se održi jedinstveno suđenje u odnosu na optuženog Miloševića po tri optužnice, po mom mišljenju, je element koji bi dalje doprinio ovim razmatranjima mira. Gospodin Najs, raspravno vijeće ima podnesak kojim se traži spajanje optužnica i koji je naravno dostavljen i optuženom. Možda on nije iskoristio priliku da ga pročita, iako ja nemam mogućnost da govorim njegov jezik i žao mi je što to ne mogu. Znam da on razumije naš jezik. Zbog toga ću govoriti jako polako da naznačim glavne crte našeg podneska, glavnu strukturu, tako da on može da iznese komentare ako želi danas. Baveći se našim podneskom i našim argumentima, nadam se da ću se time pozabaviti, da ću kroz to se pozabaviti različitim pitanjima koja su bitna za naše argumente. Kao što je uvaženi sudac već objasnio, do spajanja može doći samo kada postoji jedna jedinstvena transakcija. A mi tvrdimo da je ta transakcija definisana i tumačena u ovom tribunalu i drugim sličnim tribunalima, kao što je tribunal za Ruandu u Aruši. Definicija, kao što zna vijeće, je da je jedna transakcija niz dijela ili propusta, bez obzira na to odvijaju li se kao jedan događaj ili kao niz događaja na jednom ili više mjesta, a koji su dio opšte strategije ili plana. Mi smo se usmjerili na posljednje riječi, opšte strategije ili plana. I to jeste i uvijek je bio stav tužilaštva i tužioca da ove tri optužnice potpadaju pod ovu definiciju. Sa stanovišta
istorijskog razvoja i korištenja šanse, uvijek se smatralo da su ove tri optužnice dio jedne jedinstvene transakcije. U paragrafu 13 našeg podneska, ja ću ga pročitati pošto je kratak, zato što je to jedan važan podnesak, mi iznosimo stav tužilaštva u odnosu na odgovornost. I baveći se ovim paragrafom, nadam se da ću moći da se pozabavim prvim od vaših zahtjeva, to jest da se pozabavimo teorijom odgovornosti optuženog u vezi sa svakom optužnicom. U podnesku se ovom temom bavi, mislim, na adekvatan način i to na sljedeći način. Tri optužnice se odnose na istu transakciju u smislu opšte šeme, strategije ili plana. Naime, optuženi Milošević i njegovo ukupno ponašanje u pokušaju da se stvori, pod navodnicima, Velika Srbija, centralizirana srpska država koja bi obuhvatala područja u kojima žive Srbi, područja Hrvatske i Bosne i Hercegovine i cijelo Kosovo. To je trebalo da se ostvari prije svega prisilnim preseljavanjem nesrba iz velikih geografskih područja teritorije bivše Jugoslavije putem izvršenja zločina kršenjem članova 2 do 5 statuta Međunarodnog suda. Potvrđujući činjenice da je riječ o jednoj transakciji na koju smo se uvijek oslanjali, ja sam iznio, i nije potrebno to čitam, relevantne paragrafe iz tri optužnice. Paragraf 3 u optužnici za Hrvatsku, izvinjavam se, paragraf 6 optužnice za Hrvatsku, paragraf 6 optužnice za Bosnu i paragraf 16 optužnice za Kosovo. Razlike u formulaciji u ovim optužnicama odražavaju činjenicu da su različiti ljudi pisali te optužnice i također činjenicu da je optužnica za Kosovo načinjena mnogo ranije i od tada se praksa ispisivanja optužnica mijenjala od tada. Moj uvaženi kolega Reineveld se suočio sa opcijom da se potpuno mijenja način izrade optužnice, tako da je došlo do značajne izmjene. Međutim, suština u sve tri optužnice je ista. Možda su one nešto malo preciznije ili razrađenije u odgovoru na vaš zahtjev 1 u nalogu od 5. decembra. I to na sljedeći način, da je se išlo ka stvaranju centralizirane srpske države koja bi bila dominirana kojom se bi se dominiralo iz Beograda i da bi se to ostvarilo, on je koristio vladine, vojne i policijske organe i na Kosovu 1991. godine je, odnosno ispravka prevodioca, 1989. godine počeo sa tim poduhvatom stvarajući nacionalizam i ekstremizam. On je ostvario kontrolu i koristio tu kontrolu ostvarujući krivičnim ponašanjem u Hrvatskoj, Bosni i ponovo na Kosovu. Također valja dodati njegovu namjeru koja je postojala u svako doba, koja se može zaključiti između ostaloga na osnovu onoga što se prije dogodilo i za što je morao znati da se prije dogodilo. Naime, što se dogodilo na Kosovu, ono što je učinjeno, kao što mi tvrdimo, u njegovo ime na Kosovu, imalo je posljedice za koje on morao znati na osnovu svega onoga što se prije toga dogodilo u Hrvatskoj i u Bosni. Udruženi zločinački poduhvat, čiji je cilj bio stvaranje srpske države,
odražavao se nasilnim uklanjanjem nesrpskog stanovništva sa velikih geografskih područja Hrvatske, Bosne, Hercegovine i Kosova. Optužen je djelovao zajedno sa visokim vojnim i političkim funkcionerima iz same Srbije, a također iz Republike Srpske. Sa višim službenicima MUP-a, Ministarstvo unutrašnjih poslova JNA i zatim kasnije Vojske Jugoslavije. Svi ti organi su oni nad kojima je optuženi imao vrlo veliki utjecaj u smislu podržavanja udruženog zločinačkog poduhvata, sudac May. Oprostite što vas prekidam, prije nego što ste upustite u teoriju odgovornosti optuženog, moram napomenuti da smo mi pogledali naravno ove optužnice i znamo da u vašem podnesku vi govorite o planu da se uspostavi velika Srbija. To je naime ta strategija, odnosno plan na koji se vi pozivate. Ispravite me ako griješim. Tužilac, u pravu ste, časni sude. Sudac May. Kada se gleda optužnica, da se zaključiti da nema spominjanja takvog plana u optužnici za Kosovo. Mi smo pogledali da li se o tom planu stvaranja Velike Srbije govori u drugim optužnicama, odnosno da li postoje reference, i doista došli smo do zaključka da postoje indirektne reference. I ako se dobro sjećam, mislim da se to pominje u onom dijelu gdje je riječ o Šešelju. Dakle, najmanje na jednom dijelu. Prema tome, iako se vi sada na to pozivate, nama ne izgleda da je to nešto na što ste se vi pozivali u optužnicama. Ispravite me ako griješim, tužilac. Optužnice, odnosno o načinu na koji su one napisane, odnose se na neka mjesta, odnosno postoje neka mjesta u tim optužnicama gdje se izričito govori o tom planu, a negdje i ne, jer naime za to nema potrebe. Vidjet ćete da je formulacija optužnice za Kosovo drugačija, prilično drugačija nego druge optužnice, jer je ta stvar uzeta na razmatranje onda. Ali taj zajednički cilj, odnosno svrha, izražena je u paragrafu 6 prve dvije optužnice i paragrafu 16 ove potonje o kojem smo govorili, dakle zadnje po kronološkom redu optužnice za Kosovo. Riječ je o nasilnom uklanjanju većinskog hrvatskog stanovništva i drugog nesrpskog stanovništva sa područja koja su trebala biti dijelom Velike Srbije, odnosno tog područja u Hrvatskoj. U optužnici za Bosnu govori se o nasilnom uklanjanju stanovništva, nesrpskog stanovništva, prvenstveno bosanskih muslimana i bosanskih Hrvata iz velikih dijelova Republike Bosne i Hercegovine, a svrha je, se može vidjeti iz dokaza kojima će se to povezati sa Beogradom. Isto tako, u paragrafu 16 optužnice za Kosovo imamo spominjanje protjerivanja velikog dijela stanovništva kosovskih Albanaca sa teritorija pokrajine u nastojanju da se osigura kontinuirana srpska kontrola nad tom pokrajinom. Dakle, ta svrha, taj cilj je isti u svim slučajevima. Možda je bilo moguće to konkretno izraziti, ali smatrali smo da nije bilo potrebno to učiniti, jer je dokazni materijal koji smo podastrijeli takav da se to može na temelju toga utvrditi. Dakle, postojao je jedan opći plan čega je ovo dio. Uz dužno
Poštovanje, ja bi iznio jedan primjer. Ako uzmete analogiju zločina u nacionalnim jurisdikcijama, ako postoji dakle veza između različitih zločina, jedan lokalni municipalni sud se može naći suočen sa optužnicama koje jasno ne naznačuju postojanje takvog jednog plana, jer u tom određenom trenutku to nije bilo potrebno staviti u optužnicu. A kada se pogledaju individualne optužnice, odnosno kada se pogleda naš prijedlog za spajanje optužbi, lako se ustanovljava da doista postoji ista shema, isti plan. Riječ je dakle o razlikama u formulaciji optužnice, odnosno optužnica, a mi smatramo da će se postojanje ovakvog plana moći potvrditi brojnim svjedocima, kako ljudima koji su bili upućeni, koji su bili insajderi, da se tako izrazim, zatim međunarodnim promatračima, političarima i drugim svjedocima, kao što su na primjer eksperti za ustavno pravo, koji će nam biti u stanju objasniti kakav je bio taj opći cilj. Dakle, postoji veliki dokazni materijal koji će ove tvrdnje potvrditi. Htio bih privući vašu pažnju na riječi Velika Srbija, koje su navedene u navodnicima. Iako se taj izraz prilično široko koristi, on ipak ima neka svoja ograničenja. I samo želim naglasiti da ga mi koristimo kao praktični termin i mislim da će vijeće shvatiti koja je naša namjera bila u tom smislu. Ako dozvolite, sada bi se vratio na ono što sam malo čas govorio. Dakle, još uvijek odgovaram na onaj zahtjev koji ste iznijeli u paragrafu 1 vašeg naloga. Njegovo učešće je uključivalo, a to će naravno biti stvar koja će se potvrditi dokazima, radnje planiranja, pripreme i podsticanja. I to u okolnostima gdje je on imao kombinaciju de jure i de facto kontrole. Dakle, kontrole u pravnom smislu i kontrole u činjeničnom smislu nad vladinim organima i drugim grupama koje su imale odgovornosti na možda nešto lokalnijem nivou za izvršenje tih zločina. Njegova se sama vlast službeno, oficijelno govoreći, mijenjala. On je naime bio prvo predsjednik Srbije, a zatim predsjednik Savezne Republike Jugoslavije. Također je točno da su se mehanizmi kontrole nad tim tijelima mijenjali kako je vrijeme prolazilo. No ono što je zajedničko, što traje cijelo to vrijeme, je volja ovog optuženika da ostvaruje kontrolu nad dotičnim organima, nad dotičnim tijelima i pojedincima kada je to bilo potrebno. Isto tako izravnim pravnim radnjama kada je on imao u svojoj vlasti te pravne mehanizme. Časni sude, naša tvrdnja, naša teza je zajednička u odnosu na sve tri optužnice. Vratit ću se na ono što smo naveli u podnesku. Naime, Kosovo, pitanje Kosova odražava konzistentnost i kontinuitet tog plana, možda na jednaki način kao i druga mjesta sukoba. I stoga, prema našem stavu, odvojeno suđenje za Kosovo kao prvo suđenje za ovoga optuženika, realno govoreći, bi bilo nemoguće. Jer je Kosovo počelo u onom trenutku kada je on shvatio da ima mogućnost, odnosno sposobnost, da okupi moć i vlast, ostvari vlast generiranjem straha u Srbiji.
Naime, kada je on počeo ostvarivati tu svoju vlast na teritoriju nad kojim je imao uticaja, dakle pokrajini Kosovo i nad kosovskim Albancima. Što se dogodilo prije onoga što se dogodilo u Hrvatskoj i u Bosni, naime sukoba u tim krajevima, a to je trajalo i za vrijeme ova dva sukoba. Dakle, taj plan na Kosovu traje cijelo vrijeme. To se sada samo navodi u optužnici za Kosovo, ali mi smatramo da bi, kako sada stvari stoje, bilo nemoguće shvatiti što se doista događalo na Kosovu ako se u obzir ne uzme ono što se dogodilo kasnije u ova dva sukoba. Dakle, ono što se na Kosovu događalo kasnih 80-ih godina mora se razmatrati u svjetlu onoga što se dogodilo kasnije. Ono što se događalo na Kosovu je zapravo čitavo vrijeme bio zločin u očekivanju. On se trebao kad tada dogoditi. Međutim, razlog zbog kojeg se on dogodio kasnije je na međunarodnoj zajednici, a naročito na Sjedinjenim Američkim Državama, koje nisu bile spremne tolerirati da se ponovi takav jedan sukob i na vrlo jasan način su dale do znanja optuženom da one nisu spremne to tolerirati. Ta prijetnja je, mislim, datira negdje oko Božića 92. godine i to je bilo njemu jasno. Dakle, on je znao da ukoliko bude ponovio na Kosovu ono što se dogodilo drugdje, da će to dovesti do posljedica s kojima se on nije mogao suočiti. Dakle, vrijeme je prolazilo, događaji su se odvijali. I u jednom trenutku taj isti cilj ostvarenja države, srpski kontrolirane države, da se vratim na onaj isti generalni proces, nije se mogao ostvariti na način koji se ostvario putem korištenja istih organa u Hrvatskoj i Bosni. Dakle, ja se sada vratio na opće tvrdnje, ali vijeće zna da se radi o istim organima, naime istim grupama kao što su crvene beretke i tako dalje, koji su se pojavili i u Bosni i u Hrvatskoj, a kasnije i u Kosovu. Dakle, to su grupe nad kojima je on imao kontrolu i uticaj. Iako sve osobe koje su se identificirale kao involvirane osobe, htio bih samo dati do znanja vijeću da naime dva od suoptuženika za Kosovo također su bili involvirani i u Hrvatskoj i u Bosni, što dokazuje da je postojao kontinuitet ne samo cilja i metode, već i kadra personala. Sad kad je riječ o broju svjedoka u ovom predmetu, htio bih vijeće obavijestiti o sljedećem. Jedna od najvažnijih kategorija svjedoka koja je dostupna kancelariji tužioca je kategorija takozvanih insajdera. Naime, iz razumljivih razloga nakon predaje ovog optuženika došlo je do izraženije volje ljudi iz ove kategorije da surađuju sa kancelarijom tužioca. Indikacije koje imamo, ja sam pogledao čitavu problematiku pažljivo u posljednja dva tjedna od kako sam ponovo ovdje. Dakle, naznake koje mi imamo je da će mnogi od tih ljudi biti nam u stanju pomoći. I to ne kada se radi o jednom ili dva područja u ovom sukobu, pa već i u odnosu na sva tri područja ovih sukoba.
I oni su u tom smislu bili ili jednostavno promatrači ili na neki način i učesnici. Sudac me, gospodine Najs, problem je sljedeći. Vi kažete da ne možemo imati suđenje za optužnicu za Kosovo prvo, kao prvo. Međutim, tužilac je optužio optuženika za Kosovo prije više godina, a sada je podigao optužnice i za dvije druge stvari. To kašnjenje je razlog za probleme s kojima smo se sada suočili. I odgovornost je tužioca za situaciju u kojoj smo se našli danas. Naime, da je optužnica za Kosovo spremna za suđenje, a da drugi nisu. Tužilac, kao prvo, mislim da sam to već rekao, možda sam išao predaleko, ja nisam rekao da je to nemoguće, već da bi bilo neprikladno. Ja mogu ići i dalje, mogu eventualno reći da to nije poželjno da se prvo sudi za Kosovo, ali to je to. Stav tužilaštva, i nadam se da će vijeće to usvojiti, je bio uvjetovan, odnosno bio je rezultat raspoloživosti sredstava za krivičnu istragu ovog optuženika. Ja vas uvjeravam, časni sude, da već godinama postoji fokusiranost na ovog optuženika, ali tek kada su dokazi bili raspoloživi za ove optužnice, onda su one i podignute. Dakle, učinjeno je ono što je moguće u svjetlu raspoloživosti i sredstava. I mi smo učinili sve što je u našoj moći da ove optužnice stignu što prije pred sud. Sudac Robinson, rekli ste da bi bilo nepoželjno da se prvo sudi po optužnici za Kosovo. Da li ćete o tome reći nešto više, gospodin Najs? Svakako ja to mogu da uradim sada ili mogu nešto kasnije. Sudac Robinson, ako ćete se vratiti kasnije, to je u redu, jer ja bih htio da čujem vaše argumente. Gospodin Najs, časni sude, nadam se da sam se pozabavio vašim prvim zahtjevom o teoriji odgovornosti ovog optuženog. Može se ići dalje i baviti se individualnim scenama sukoba. Međutim, mi kažemo da je tu postojao cilj, zajednički cilj i isti mehanizam za ostvarenje tog cilja u sve tri slučaja. I u sve to je želja ovog čovjeka da ostvari moć i da zadrži moć koju htio da ostvari u državi. Jedan od smisao stvaranja te velike Srbije, koja je na izvestan način nezadovoljavajući termin, jer Kosovo je dio, i to bi jednostavno značilo zadržavanje, dakle postizanje i zadržavanje moći. Ja ću samo da prođem kroz druge dijelove vašeg zahtjeva. I sada ću da se pozabavim stranicom 6 dokumenta koji ima 19 strana. Time sam se dijelom pozabavio, sada ću preći na stranicu 7 i paragraf 16. Tu sam postavio historijski kontekst Kosova, koji po našem mišljenju je suštinski za razumijevanje, za puno razumijevanje svega što se desilo. Historijski kontekst se oslanjao na strah i time se bavimo u paragrafu 17, a paragraf 19